Nadasve velika i dragocjena obećanja. 9. ožujka. Svjetlost se prosipa na pravednika i veselje na one koji su prava srca. Psalam 97. 11. stih. Komentar. Svi od braće će biti probuđeni u ovom razdoblju kako bi obukli sve oružje Božje. Tko god ostane spavati i tako ne bude pripremljen održati se u ovaj zli dan, time će se očitovati kakve god bile njegove izjave, da ga Bog koji čita srca nije našao dostojnim svjetla sadašnje istine. Svjetlost, istina, se prosipa na pravednika. I veselje, veselje koje proizlazi iz shvaćanja istine, na one koji su prava srca. Psalam 97. 11. stih.